Marc Chagall, Ennio Morricone, Humphrey Bogart, Henry Fonda obožavali su i kupovali dijela velike slikarice Ebe Fischer, a ona se napokon vraća kući. Tako se ukratko mogu opisati nastojanja Daruvara da velikoj slikarici rođenoj u tom gradu 1920. oda počast, ali da organizira njezinu prvu veliku izložbu u Hrvatskoj. Daruvarčani i njegovi posjetitelji prisjetit će se lika i dijela ove umjetnice, a veliku pomoć u organizaciji izložbe pruža sin Alan David Bauman, koji vodi njezinu zakladu, te je oduševljen idejom o povratku majčinim i vlastitim korijenima. U mirnoj Daruvarskoj ulici Eva Fischer odrastala je tek 4 godine. Na mjestu današnje evanđeoske crkve bila je sinagoga, a tu je službovao njezin otac. It's something fantastic for me, za mene je to nešto fantastično. Mogu reći da smo 102 godine čekali na povratak kući, naravno, jer upravo ovdje u Daruvaru moj djed bio veliki rabin. Here in Daruvar my grandfather he was the great rabbi. U Daruvarskoj židovskoj spomen sobi još se čuva Tora kojom se služio. Ubijen je u napadu nacista na Beograd. Protjerana obitelj, nov život našla je u Italiji. No Evina hrabrost i slikarsko umijeće Fischerima donose svjetsku slavu. I'm not old, but I'm not so young. So Nisam star, ali više nisam ni premlad. Stoga je oživljavanje drugog dijela života moje majke nešto doista posebno i siguran sam da je i Eva vrlo sretna zbog toga. Prijateljevala je s Picassom, Dalijem i Chagallom. Za njezinu izložbu glazbu skladao Ennio Morricone, a dio fascinantnog umjetničkog puta moći će se vidjeti i u biografskoj izložbi u Noći muzeja, za koju je većinu materijala osigurao upravo njezin sin. Onog trenutka kad budemo znali tko je, bolje ćemo i više ćemo znati cijeniti sve slike koje ćemo moći vidjeti u 6. mjesecu u ovom galerijskom prostoru, bolje rečeno u cijelom prostoru dvorca, jer njen je fundus strašno velik. Njegov dio u Daruvar stiže početkom lipnja. Biće to 138. samostalna izložba Eve Fischer, ali prva i jedina u Hrvatskoj. Dovoljno da pomognu talijansko veleposlanstvo i institut, te židovska zajednica, jer uskoro će i Daruvarska galerija nositi Evino ime.